Srdečan pozdrav i dobrodošli u novo izdanje emisije Iz srca Europe. U otvorenom studiju pozdravlja ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije Marka Pavića, te hrvatske zastupnike u Europskom parlamentu Karla Resslera i Tomislava Sokola. Dobrodošli. Dobar dan. Ja sam Alen Legović. Hrvatska je uspješno preuzela predsjedanje Vijećem Europske unije nakon posjeta cijele Europske komisije Zagrebu i hrvatskoj vladi, zatim predstavljanja prioriteta hrvatskog predsjedanja u Europskom parlamentu u Strasburu. Na redu su predstavljanja hrvatskih prioriteta po odborima Europskog parlamenta, pa je tako i hrvatski ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije bio u odboru za regionalni razvoj. Stoga odmah i pitanje ministru, gospodine Pavić, kako ste primljeni, kako ste se osjećali u odboru, u tom odboru Europskog parlamenta i gdje je zapravo bio glavni naglasak u vašem izlaganju programa hrvatskog predsjedanja, vijećem posebice u pogledu regionalnog razvoja EU-a, EU fondova i naravno višegodišnjeg financijskog okvira. Što možemo očekivati od vas i koju potporu očekujete od naših hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu? Pa evo, nakon uspješnog lansiranja predsjedanja u Zagrebu, gdje je bio i zajednički sastanak vlade i cijelog koleđa povjerenika, isto tako uspješnog predstavljanja prioriteta koje je premijer Plenković iznio u Strasburu, došlo je na predstavljanje prioriteta po odborima. Meni je ovo povratak u Europski parlament, tu sam 2014. stažirao, tako da mi je drago se vratiti, predstaviti prioritete. Kao što je sam premijer istaknuo, postoje 4 stupa prioriteta. Europa koja se razvija, Europa koja štiti, Europa koja povezuje i Europa koja je utjecajna. Pored toga imali smo razmjenu mišljenja sa Odborom za regionalni razvoj po pitanju višegodišnjeg financijskog okvira, po pitanju dosijeja na kojima će Hrvatska raditi. I mislim da smo odgovorili na sva pitanja i isto tako da smo pokazali ambiciju i volju da se ti dosijeji što prije završe. Hvala ministre. Zastupnik Tomislav Sokol, zamjenski član i vrlo aktivan u Odboru za regionalni razvoj, gdje ministar danas je razmijenio gledišta s europskim zastupnicima. Gospodine Sokol, kakav je vaš sažetak sastanka s ministrom Pavićem u odboru? Kako je zapravo bilo? Zapravo, upravo ova tema višegodišnjeg financijskog okvira i kohezijske politike koja je povezana s tim za koje je nadležan odbor za regionalni razvoj će biti jedna od najvažnijih tema našeg predsjedanja. I zato mi je drago da je rasprava bila vrlo konstruktivna, vrlo korisna i pokazala je da je parlament doista jako na strani onoga što je na kraju krajeva i naš interes i svih slabije razvijenih dijelova Europske unije, to je kohezijska politika. Kohezija je jedna od najuspješnijih politika same Europske unije. Ona je utjelovljenje načela solidarnosti na kojem se europska integracija zasniva i ona je doista, kad pogledamo ove države koje su prije nas ušle u Europsku uniju, kao što su Češka, Slovačka, Poljska, Mađarska, napravila veliku razliku u tome da su te zemlje doista u velikoj mjeri sustigle one najrazvijenije. Hrvatska je ušla kasnije, dakle nije imala priliku koristiti sva ta sredstva koje su imali drugi. I zbog toga je i za nas naravno važno da i u ovoj sedmogodišnjoj perspektivi ta politika ostane jedna od najvažnijih politika same Europske unije. I meni je posebno drago da Europski parlament ima vrlo i čvrstu jasnu poziciju koja ide upravo u korist te solidarnosti koja je nama i od izuzetnog značaja. Hvala gospodine Sokol. I zastupnik Karlo Resler kao i Tomislav Sokol, organizatori su izložbe u Europskom parlamentu pod naslovom EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. Gospodine Resler, koji segment se možda oko činjenice da EU fondovi mijenjaju Hrvatsku možda zaboravljaju, odnosno što možda javnost zaboravlja kod ove teme? Željeli smo i sa ovom izložbom u tjednu kada je velik dio hrvatskih ministara ovdje u Europskom parlamentu predstavljajući prioritete hrvatskog predsjedanja pokazati nešto što je po meni jedan od najupečatljivijih i najkonkretnijih načina na koji Europska unija, hrvatsko članstvo u Europskoj uniji sada u 7. godini mijenja Hrvatsku kao državu, mijenjaju na bolje. Sve ono, dobar dio toga što smo i obišli također i ususret europskim izborima u svibnju, želimo ovdje prezentirati našim kolegama, želimo pokazati sve ono dobro što je napravljeno sa jednom zajedničkom vezom i zajedničkom suradnjom lokalne razine vlasti, nacionalne razine vlasti i europske razine vlasti. Napravljeni su zaista iznimno veliki iskoraci u odnosu na listopad 2016. godine,
zadovoljeni sa samo 9% ugovorenih sredstva. Ovo je vlada predvođena Andrejem Plenkovićem, ali sada i sa ministrom Pavićem, koji je zadužen za fondove Europske unije, uspjela podići značajno tu razinu ugovaranja i uspjela napraviti konkretne projekte koji zaista mijenjaju način i poboljšavaju kvalitetu života u svakom dijelu Hrvatske. Po meni je to ključ europskih fondova, to je ključ svega onoga što radi moj i mi ovdje u Europskom parlamentu kroz naše odbore i vjerujem i nadam se da ćemo moći biti tako uspješni i kada budemo gledali na ovo financijsko razdoblje koje je sada tek pred nama. Ako bih se mogao samo malo nadovezati, upravo su europski fondovi ono jedno područje gdje možemo pokazati koliko Europska unija konkretno pomaže građanima. Dakle, da to nije nekakva birokratska tvorevina za što neki neodgovorni političari optužuju, nego da je to doista nešto od čega građani imaju konkretne koriste. Evo, recimo, jedna brojka da je Hrvatska do sad povukla iz europskog proračuna najviše kroz fondove i ulaganje infrastrukturu više od 20 milijardi kuna. Znači, toliko smo u plusu odnosno ono što smo platili europski proračun i to je ono od čega građani imaju konkretne koristi i gdje im Europska unija donosi konkretne koristi. I zato su dobre ovakve emisije da možemo malo tu priču raširiti i da do ljude dospije svijest o tome da ta Europska unija radi za njih i da oni imaju koristi od toga. Dakle, dobrobit za hrvatske građane. Višegodišnji proračun Europske unije za razdoblje od 2021. do 2027. velika je tema ove godine na svim razinama i u svim europskim institucijama. Obzirom da je koordinaciju oko pregovora oko višegodišnjeg financijskog okvira preuzeo predsjednik Europskog vijeća Charles Michel, gospodine Paviću, koje se sada mogućnosti otvaraju Hrvatskoj oko lobiranja za svoje interese, oko kohezije i novog višegodišnjeg proračuna Europske unije? Prije možda prelaska na novo financijsko razdoblje, htio bi se samo osvrnuti, pošto su se kolege osvrnule na ovogodišnje financijsko razdoblje i izložbu koju zajedno radimo, EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. Da EU fondovi stvarno mijenjaju Hrvatsku, govore i 40 fotografija koje smo izabrali iz Hrvatske, od Pelješkog mosta koji će biti trajni spomenik ovogodišnjem financijskom okviru, projekta za želi zapošljavanja žena, projekata koji se tiču i mladih poljoprivrednika, poduzetnika, obnova kulturne baštine, cesta, zračnih luka, željeznica. Prema tome, europski fondovi mijenjaju Hrvatsku, omogućuju bolji život, omogućuju bolje zdravstvo, bolje školstvo, bolje ceste i bolji život našim građanima i omogućuju ih da ne odlaze iz Republike Hrvatske. Što se tiče budućeg financijskog razdoblja, Europsko vijeće je dalo mandat predsjedniku Charles Michelu da preuzme vodstvo što se tiče samog pregovora oko višegodišnjeg financijskog okvira i to je ostavilo mogućnost Hrvatskoj da ne bude, kako tu u Briselu reći, honest broker, dakle, da ne bude neutralna, već da može jasno zastupati hrvatska stajališta, a kao prijateljica kohezije smo vrlo jasni da želimo da investicije budu minimalno na razini koje su bile u ovom financijskom razdoblju. Neovisno tome što imamo Brexit i situaciju da Velika Britanija odlazi iz Europske unije. No, građanima zasigurno treba i dobro objasniti što će najvjerojatnije ostati, a što će se mijenjati u proračunu Europske unije i kod fondova općenito. Ministre, koliko ste zadovoljni sa praćenjem medija ove teme u Hrvatskoj i koji su vaši planovi u ministarstvu i s vašim partnerima oko informiranja građana o tome koju korist će imati građani Hrvatske od fondova EU-a i višegodišnjeg proračuna u budućnosti? Ono što smo imali više kampanja da približimo temu europskih fondova, od kampanja vezano u zapošljavanje, gdje je preko 6,5 milijardi kuna do sada ova vlada investirala u zapošljavanje većinom EU fondova, do kampanja u ministarstvu gdje sam sada za regionalni razvoj i fondove Europske unije i gdje upravo ovu kompleksnu tematiku višegodišnjeg financijskog okvira, odnosno da pojasnimo građanima, radi se o proračunu sedmogodišnjem Europske unije u vrijednosti između 1100 i 1300 milijardi eura. Prema tome, vrlo je kompleksna tematika, postoji nešto što se zovu tematske koncentracije, odnosno gdje propisuje se u šta će se taj novac ulagati. Postoji različita viđanja i zemalja takozvanih prijateljice kohezije, neto uplatiteljica,
ali ono što građanima treba jasno pojasniti da procedure dobivanja fondova moraju biti pojednostavljene u sljedećem razdoblju i da taj novac mora stvarno otići za razvoj Republike Hrvatske. Hvala ministre. Isto pitanje i zastupnicima Sokolu Resleru. Gospodine Resler, gdje vidite prostora za dodatno informiranje građana i svih zainteresiranih u Republici Hrvatskoj oko ove teme, kako do europskog novca i koliko će tog novca u buduće biti za koje područje? Gledajte, mi ćemo nastaviti govoriti o ovim temama, približavati, ali mislim da nema bolje reklame i nema boljeg objašnjenja nego kada građani zaista vide i obnovljene škole, vrtiće, bolnice, ceste u svojem kraju i to je nešto što zaista onda čini razliku u njihovom životu i to je nešto što ne može nadomjestiti bilo kakvu medijsku kampanju, ali jasno je da moramo ustrajati i u objašnjavanju svih prednosti našeg članstva, prije svega u koristima europskih fondova. Što se pregovora o višegodišnjem financijskom okviru tiče, mi smo sada u fazi gdje se zapravo sve ono što je politički deklarirano, sve ono što su politički prioriteti u riječima, zapravo kroz jedan proces pregovora između različitih interesa, različitih europskih institucija, ali isto tako i svih država članica, pretvaraju u stvarnost. Dakle, sve ono o čemu smo govorili, sve ono što se želi postići od nekakvih novih izazova, kao što su bolja zaštita europske granice, što je itekako važno i za Hrvatsku, od podizanja europske konkurentnosti, ulaganja u istraživanje, razvoj, inovacije, borbe protiv klimatskih promjena, pa sve do onoga što je nama itekako bitno, a to je da bez obzira na sve potrebe modernizacije Europe, okrenutosti prema budućnosti i jednostavno hvatanje koraka sa vremenom, prije svega u odnosu na druge konkurentne globalne sile, bude dovoljno sredstava za kohezijsku politiku. Dakle, za onu politiku koja je usmjerena na smanjivanje gospodarskih, ali i društvenih razlika koje, nažalost, još uvijek postoje unutar Europske unije. Još jedna po meni zaključna, ali jako bitna rečenica je da u Hrvatskoj se preko 80% svih javnih investicija financira kroz europske fondove. To jasno pokazuje koliki je značaj i ukupnom gospodarskom razvoju Republike Hrvatske, ali isto tako je bitno shvatiti da za razliku od nacionalnih proračuna, proračun Europske unije je gotovo isključivo investicijski. Hvala gospodine Resler. Gospodine Sokol, želite vi još dodati nešto? Da, što se tiče europskih fondova, doista, kad usporedimo danas razdoblje, odnosno ono prije 3 godine, ogroman napredak se vidi. Dakle, ono što je na početku bila nekakva abstrakcija, ti europski fondovi koji su zvučali jako daleko, nešto do čega jako teško doći zbog procedure i tako dalje, danas vidimo da je to doista prodisalo, pogotovo na razini lokalne područne samouprave. Niz je projekata, svugdje se jako puno toga radi i vide se konkretni rezultati. Ja sam samo kao pomoćnik ministra znanosti i obrazovanja svojedobno sudjelovao u ugovaranju najvećeg investicijskog ciklusa povijesti hrvatske znanosti od nekoliko milijardi kuna. Od znanstvenih centara izvrsnosti, instituta Ruđer Bošković, ulaganje u znanstvenu infrastrukturu na svim našim sveučilištima i znanstvenim institutima. Dakle, te rezultate se vidi, to je najbolja reklama. A naravno, mi smo, koji smo i prije europskih izbora najviše govorili o konkretnim stvarima, vodili konstruktivnu kampanju, ćemo nastaviti govoriti dalje o tome bez pribjegavanja nekakvim bombastičnim izjavama iza kojih nikakvog sadržaja nema, gdje se samo pljuje, a ne daje se ništa konstruktivno. Što se tiče financijskog okvira, ako mogu samo reći, dakle, situacija je takva da imamo ove nove politike, relativno nove, dakle, od kojih je posebno bitna zaštita okoliša, koje zahtijevaju dodatne izvore financiranja. E sad, da bi se ti izvori financiranja našli, može se ili uzeti od postojećih politika, dakle kohezije i poljoprivrede, ili se povećati ukupni europski proračun. I tu sada postoje razmimoilaženja, parlament je za povećanje europskog proračuna i većina država članica svakako za zadržavanje kohezije i poljoprivrede na najmanje ovoj razini na kojoj smo bili do sada, a to je i politika i stav Hrvatske, jer naravno upravo je to ona politika od koje građani imaju najveće koristi, a to su ove stvari koje smo napomenuli. I ulaganja u znanost, u škole, u vrtiće, Pelješki most, prometnu infrastrukturu, dakle sve ove stvari od kojih svi mi imamo veliku korist. Hvala gospodine Sokol. I za kraj, obzirom da se još uvijek nalazimo na početku 2020. i hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije, evo prilika za vašu završnu poruku gledateljima, slušateljima danas iz Otvorenog studija u Europskom parlamentu u Briselu. Jedna rečenica, ministre. Pa evo, 2013. smo ušli kao zadnja članica. Samo, koliko je to, 6-7 godina poslije predsjedamo. Ovo je velika prilika, velika čast.
Mislim da smo kvalitetno startali, odjeci su u Briselu dobri i vjerujem da ćemo na sličan način završiti ovih 6 mjeseci, da ćemo uspjeti ispregovarati višegodišnji financijski okvir, a isto tako prezentirati Hrvatsku u najboljem svjetlu u Briselu. Hvala gospodine ministre. Gospodine Ressler. Uspješno smo započeli sa našim predsjedanjem. Vjerujem da će tako ostati i do kraja. Moramo pokazati da su europske institucije ujedno i hrvatske institucije, da je itekako bitno o čemu se razgovara, o čemu se odlučuje ovdje u Briselu i u Europskom parlamentu. To je možda najvidljivije na primjeru višegodišnjeg proračuna Europske unije. Vjerujem da moramo dalje nastaviti zajedno raditi kako bi sa učinkovitim povezivanjem na ovoj europskoj razini i nacionalnoj mogli ostvariti što bolji i kvalitetniji život za hrvatske građane. Hvala gospodine Ressler. Gospodine Sokol. Hrvatska ove godine slavi 30 godina od uspostave demokracije i od pokretanja jednog procesa koji je pokrenuo predsjednik Tuđman, stjecaja samostalnosti za koje su na kraju krajeva ginuli naši branitelji, ali i ulaska u sve ove europske integracije koje je kasnije realizirano. To je bio strateški cilj koji odredio još predsjednik Tuđman, a nekakva kruna je i upravo ovo što ćemo svjedočimo danas, a to je da je međunarodni položaj Hrvatske nikad bolji. Hrvatska je ugledna zemlja, uspješna zemlja koja je konstruktivna u Europskoj uniji i vjerujem da će ovo predsjedanje pokazati upravo sve ove pozitivne stvari koje sam naveo. Poručuju ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Marko Pavić, te hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu Karlo Ressler i Tomislav Sokol. Najljepše zahvaljujem na vašem dolasku u studiju u Europski parlament i sudjelovanju u emisiji Srca Europe. S vama i nama bili su to ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Marko Pavić, te hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu Karlo Ressler i Tomislav Sokol. Još jednom zahvaljujem na dolasku i želim puno uspjeha u vašem radu, kako u Europskom parlamentu, tako i Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Prije svega, puno uspjeha u predsjedavanju Vijećem Europske unije u prvoj polovici 2020. I toliko u emisiji Srca Europe iz Brisela. Zahvaljujem na pozornosti i interesu. Ostanite nam vjerni i dalje u novoj 2020. S vama i svima vama i vašim obiteljima, a trenutno ako niste najbolje, želim brz i uspješan oporavak. Ja sam Ale Legović. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz Srca Europe.